Bilo je lijepih golova, bilo je lijepih akcija, bilo je fenomenalne stvari, bilo je i plakanja, ali to je sve dio nogometa. Zahvaljujem se svima koji su došli na turnir, a sad ćemo pristupiti proglašenju ekipa i najboljih pojedinaca. Znači, treće mjesto osvojila je Maštovna Slavonski Brod. Podjelu nagradu medalja predsjednik nogometnog kluba Slavonice, gospodin Bazina. Može, da. Ekipa i drugo mjesto stvorili su ekipa Dinamo iz Vidovaca. Čestitam. Slikam dijete. Franko? Franko, presi. Koristit ću malo što je aparat. Koristit ću sve slikanje, ne? Eto to, treneru. Na čestitam treneru. Nemamo više. I ovako, još ostale su tri pojedinačne nagrade. Vratar koji potom čitao turnira nije primio gol.
bila u borbi za najboljeg strijelca. U finale su ušli zajedno po 6 golova Bojić iz Vidovaca i Žambok iz Željezničara, ali Žambok je zabio drugi gol za Želju i sa 7 golova najbolji strijelac i ona Žambok. Svih ovih 5-6 godina na turniru, znači najbolji igrač uvijek dolazi iz pobjedničke ekipe, a on je danas Antonio Lačar. Hvala svima, drago mi da su odazvali, vidimo se na sljedećim akcijama ove zime, hvala!